الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Salavat i selam, mir i spas, pečatu svih poslanika, Muhammedu, časnoj, plementoj, poroci, vrlima, sahabima. Gospodaru naš, počasti nas korisnim znanjem i počasti nas da na najbolji mogući način se okoristimo onim znanjem kojim si nas ti poučio. Prije 20 godina imao sam jedan susret sa majkom koja je izgubila dijete u vrlo mladoj i u ranoj fazi djetinjstva. Tada me je upitala da li ona kao muslimanka može doći na mezar svome djetetu. Neki su joj kazali da ne može. Da li može doći pa proučiti dovu, sjetiti se Fatihom i zamoliti gospodara da zbog bereketa tog Kur'ana kojeg je proučila da i gospodar u džennetu sve spoji. Kazao sam da može i spomenuo sam da ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranjuje je samo wala taqulu hajra, nemojte govoriti loše kada posjetite mezar, nemojte da budete nezadovoljni Božjim određenjem. Mi imamo posjete svoje na ovome svijetu i posjećujemo se i onako kako se posjećujemo na ovome svijetu, posjećivat ćemo se ako Bog da i u džennetu, ako nas gospodar počasti da uđemo u džennet. Posjete su one koje nas nekako oblikuju i mi smo otprilike na onoj duhovnom nivou i na onom intelektualnom nivou kao i ljudi koje puštamo u svoj život i koje posjećujemo. Kada govorimo o posjetama, postoje posjete koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio. U jednom hadisu kojeg prenosi Enes od Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem se prenosi da je rekao kuntu nehejtu kuman zijaretil kubur. Zabranjivao sam vam da posjećujete mezare, da posjećujete grobove. Ela fezuruha. Zatim je poslanik rekao, ali ih posjećujte ipak. I onda je kazao zbog čega. Fa innaha turikul qalb. Jer kaže, posjeta mezaru, dakle kao mjestu gdje je ukopan neko koga smo znali, do koga smo držali, neko ko nam je možda rod, ko nam je blizak. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, posjetite mezar, jer to, kaže, smekša čovjekovo srce. Srce učini mekšim. Wa tudmi'ul ayn. I zna se desiti da suza kane iz oka kada dođete na mezar voljenoj osobi, dragoj osobi, osobi koju ste znali i koje vam je žao što više nije na ovom svijetu sa vama. I završava poslanik sallallahu alejhi ve sellem wa tudhakkiru bil akhirah. I vas posjeta mezaru podsjeća grobu nekog insana kojeg znate, podsjeća vas na budući svijet. I završava se hadis upravo onim što sam toj majci kazao, wala taqulu hajra, i nemojte govoriti ono što je loše, ono što gospodar uzvišeni ne dozvoljava da se govori na mezaru. Ovaj hadis Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem nas uči koliko je život kompleksan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranjivao da se ide na mezar. I zbog čega? Zato što se ljudi prilikom posjete mezaru nekada prepuste emocijama. Umjesto da emocija ljubavi prema stvoritelju, pa i ljubavi prema onome insanu kojeg smo došli da posjetimo, bude ta koja će nas navest samo da kažemo dobro. Kako je to jedna Mubarek žena kazala, koja je bila sestra Hazreti Hamzi, kojeg su masakrirali u bitci na Uhudu. Kaže, o Hamza, koliko je bilo lijepih dana, gleda njegovo masakrirano tijelo. Dakle, preselio je kao šehid i onda kaže, o Hamza, koliko je samo lijepih dana nam dragi Bog dao. U tom trenutku kaže. Poslanik kaže, zabranjivao sam vam posjete mezarima. Zašto? Da prvo da emocionalno šeitan preko naših emocija ne navede nas da kažemo ono sa čime gospodar nije zadovoljen. Drugo, život je život, život treba živjeti. Kada čovjek ode na mezar, podsjeti se na onu gorčinu koja je neminovno ispred nas. Kako se to kaže na mezaru Gazi Husrevbega, wal mautu sharabun, kullu nasi sharibu, kaže, smrtni napitak je napitak koji svi ljudi moraju popiti. Nema duše da se rodila, osobe da se rodila, da neće preseliti. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas u ovom hadisu smjerava kako da doživljavamo posjetu. Kaže, posjećujte mezari. Idite, posjetite voljene osobe i nakon njihovoga preseljenja. Zašto? Objašnjava nam poslanik ove tri dimenzije. Fa innaha, pogledajte, turiqul qalb. Posjeta mezaru, posjeta grobu, posjeta toj kući u koju sigurno idemo. I ona je u konačnici ili džennetska bašća ili džehennemska rupa. Tu već počinje ahiret. Za čovjeka kojeg spusti u mezar, tada počinje ahiret. Kaže, turiqul qalb.
smekša vam srce. U kojem smislu smekša srce? Budete obzirni jedni prema drugima. Budete čestiti jedni prema drugima. Ne budete grubi, osorni. Ne budete oholi. Jer srce kada vidi gdje ide, kaže, pa kako evo sutra će ovo moja kuća biti? Šta imam? Imam samo ono što sam učinio radi gospodara. Imam te emocije kojima me je gospodar uzvišeni i počastio. Dalje kaže poslanik, otud mi od ajn. I suza nekada kane iz oka. Kažu da je velika nesreća. Kada umre u insanu ta suza koja treba da se prolije i stida od Allaha. Ne mora evo od straha. Stid me Allaha, koliko mi je Allah dao, a nisam mu zahvalan. Koliko imam ahbaba u 19. godini, u 20. godini su preselili. Koliko znam dječice koja su preselila. Evo Allah me je poživio. Zar to ne zaslužuje da mi se srce smekša? Zar to ne zaslužuje da pustim suzu zahvalnosti Allahu? Ja Rabbi, evo dao si mi evo dan u kojem sam došao na mezar da posjetim dragu osobu i da zamolim Allaha za nju. I na kraju završava Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem وَتُذَكِّرُ بِالْآخِرَ podsjeća vas na budući svijet. Draga braćo i sestre, u onoj mjeri u kojoj je naše uvjerenje u susret sa Allahom jako, u toj mjeri ćemo mi držati do onoga čime nas Allah duži. Do namaza ćemo držati onoliko koliko vjerujemo u susret sa Allahom. Do međuljudskih odnosa ćemo držati onoliko koliko vjerujemo u susret sa Allahom. I zato posebna su mjesta i poseban je zijaret otići na mezar. Ja molim gospodara uzvišenog da one ljude koji su nama učinili dobro, pa smo mi evo danas možda držimo do vjere, držimo do stvoritelja uzvišenog, da im posjetimo mezar. Jer kada posjetimo njihov mezar, to je najposebniji zijaret i najposebnija posjeta koju možemo obaviti. Molim Allaha da nas u tome pomogne i da udalji od nas ono što nas vuče prema ovome dunjaluku i ono što nas blokira, što nas onemogućava na putu uzdizanja naših duša uzvišenom stvoritelju. Amin. Arhamar Rahimin.